Oko osnivanja pričat ćemo sa premijerom i to je zajednički zahtjev svih 5 župana. Reći ću da taj zahtjev samo podcrtava jednu uspješnost vladine politike u Savjetu za Slavoniju i Baranju. Dakle, to znači da mi želimo da se to je uspješan koncept ove vlade i na kraju krajeva ovog premijera primjeni i na ovaj dio Hrvatske. A kad govorimo o tome što bi mi htjeli vidjeti u razgovorima sa premijerom, kad govorimo o Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, sa njegovim, ja bih rekao, ministarstvima i u ovom slučaju javnim tijelima, ono što je naravno ključno za nas jeste po meni i što sam priložio kao baš temu sastanka na zahtjevu njegovog kabineta je dovršetak izgradnje brze ceste Zagreb-Bjelovar i nastavak prema Virovitici. Radi se o 17 km koje bi, ako se radi u 4 trake, trebalo koštati nešto preko 300 milijuna kuna. Dio objekata je već gotov, trasa je utvrđena i ono što mi želimo da ta brza cesta koja povezuje čak 4 županije, ne samo našu Bjelovarsko-bilogorsku, nego i Zagrebačku, Koprivničko-križevačku i Virovitičku, što prije krene u realizaciju. Naznačit ću da je naravno naš ministar prometa, gospodin Omer Butković, rekao da on očekuje da će u tijeku mandata ove vlade krenuti ti radovi, međutim, naravno, mi želimo i ja želim da vlada stane iza toga i osnivanjem ovog savjeta za središnju i sjeverozapadnu Hrvatsku to bi se sigurno moglo i dogoditi.